Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Evergreen. U minutama koje slijede poslušat ćemo tri pjesme koje su zauvijek ostavile trag na domaćoj glazbenoj sceni. Ibrica Jusić jedan je od najvećih šansonjera našeg estradnog neba. Dubrovački kantautor, lutalica i umjetnik, kako ga često nazivaju, prije dvije godine proslavio je zlatnih 50 godina svoje karijere. Svoj prvi koncert održao je na Dubrovačkim Skalinama 1965. godine. Nakon tri uzastopne pobjede na Zagrebačkom festivalu, početkom 70-ih odlazi u Pariz, a 1974. godine snima svoju prvu ploču za tadašnji Jugoton. Već iduće godine izdaje album na kojem se nalaze neki od njegovih najvećih hitova poput Mačka, Dobro jutro Margareta i Ljubi sam vašu kćer. No pravu slavu postiže tek albumom Ibrica iz 1981. godine kada pjeva pjesme koje za njega piše njegov stariji brat Đelo. Ibrica Jusić ne krije da je najveći dio njegovih pjesama nastao iz boli zbog neuzvraćenih i nesretnih ljubavi. Kako kaže, sa većinom bivših djevojaka ostao je u dobrim odnosima, a neke od njih danas su udane za uglednu gospodu. Jedna od njih sigurno je i fatalna žena iz pjesme Ljubi sam vašu kćer, za koju Ibrica ne krije da je nastala prema istinitom događaju. Poslušajmo u nastavku. Ili ste drugoga od prvoga trena, čestitog momka iz najbolje kuće, još prije neg je postala žena, niste joj dali da je srce vuče. Ili ste drugoga, to ste joj rekli, i to da soldi ne rastu na grad. Sreća ste za nju čuvali na strani. Ljubi sam, ljubi vašu kćer. Ma niste ti li marinera, bili ste momka na svom mistu, bili ste zeta inženjera. Ljubi sam, ljubi vašu kćer, ja koji ne znam ti bi sada, sad kad je davno tuđa žena, žabridi srcu da se nada. Niste joj dali ni da mi piše kako se budi kada se svega siti i kako more priča sve tiše i kako često zaladi i liti. Niste joj dali da sreću krije, a niste znali da u mraku mali sa četvero braće. Ljubi sam, ljubi vašu kćer. Ma niste ti li marinera, ti li ste momka na svom mistu, ti li ste zeta inženjera. Ljubi sam, ljubi vašu kćer, ja koji ne znam ti bi sada, sad kad je davno tuđa žena, žabridi srcu da se nada. Kako uopće opisati Zdenku Kovačiček? Naš najjači ženski rock vokal.
ikona domaće rock i jazz glazbe, energična pjevačica koja osvajala pozornice diljem svijeta. Već kao petogodišnjakinja otkriva svijet glazbe i kazališta, a s 13 godina kreće nastupati u duetu Hani s Nadom Žitnik. Nakon što se duet razišao, Zdenka otkriva ljubav prema džezu, solu i bluzu u svjetskim i europskim klubovima. 1970. godine pobjeđuje na Opatijskom festivalu sa skladbom Zbog jedne melodije davne i tako počinje njena solistička karijera. Istovremeno nastupa sa brojnim rock bendovima diljem čitave Jugoslavije. 1999. godine pjesmom Žena za sva vremena vraća se u sam vrh popularnosti, a 2002. godine osvaja nagradu Porin za najbolji ženski vokal. Svoju pjesmu Voli me još danas izdala je kao svoj prvi singl 1971. godine zajedno s pjesmom Žuta ruža. Ženu koja je doista za sva vremena poslušajmo u nastavku. Bez nade, la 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 la. Voli me samo još danas, jer život je kratak, a sreće je malo, u miru naši nije. Voli me, voli samo još danas, u sjaju sunca, sad voli me ti. Osim Zdenke Kovačiček, pjesmu o žutoj ruži pjeva jedan od najvećih rock pjevača s prostora bivše Jugoslavije, Željko Bebek. Svoju karijeru započeo je u sarajevskom sastavu Kodeksi, a najveću slavu postigao je kao član grupe Bijelo dugme. Nakon što se bend raspao 1984. godine, kreće njegova solistička karijera. Jugoton mu 1989. godine objavljuje dva albuma na kojima se nalaze neki od njegovih najvećih hitova poput Sinoć sam pola kafane popio, Da je sreće bilo i Žuta ruža. Njegove pjesme znaju i vole mlađe i starije generacije, a jedna od obožavanih sigurno je i pjesma Žuta ruža iz 1989. godine.
Pjesma je nastala u aranžmanu Nikše Bratoša, a skladao ju je Đorđe Novković. Uz takvu ekipu pjesma nije ni mogla ostvariti manji uspjeh. Poslušajmo. Miruj, miruj, srce ti, suzo nemoj padati, palo i nje po nama, vjetri hladni z Dunava. Miruj, sada opila žuta ruža stunava. Neću, neću zoru prespavati, neću, neću dragu prežaliti. Miruj, miruj, srce ti, suzo nemoj padati, palo i nje po nama, vjetri hladni spinava. Uz predivnu ljubavnu pjesmu Željka Bebeka stigli smo do kraja današnje emisije Evergreen. Nadam se da ste uživali u ovim bezvremenskim hitovima. Šaljem vam veliki pozdrav do iduće srijede kada ponovno zajedno slušamo najljepše pjesme svih vremena.